9. decembra Katolička crkva slavi svetog Juana Diega. Rođen je 1747. u mjestu Cuautitlan, koje je danas dio Mexico City-a u Meksiku. Proizvodio je hasure. Imao je nešto zemlje i kuću na njoj. Kad mu je bilo 50 godina, on i njegova žena krstili su se. Bio je vrlo pobožan, religiozan, čak i prije obraćenja. 9. decembra 1531. dok je išao na misu, ukazala mu se Bogorodica na brežuljku Tepejak. Ona mu je rekla neka ide biskupu koji treba na tom mjestu sagraditi crkvu. Biskup je tražio znak da je viđenje istinito. 12. decembra Diego se vratio na brežuljak. Marija mu je rekla neka ubere cvijeće koje je u cvatu. Iako je bila zima, našao je rasvjetalo cvijeće. Pobrao ga je. Kad je ogrtač rastvorio pred biskupom, cvijeće je palo na pod, a na ogrtaču je bila utisnuta lijepa slika Gospe Gvadalupske. S biskupovim dopuštenjem, Juan Diego je živio kao pustinjak u maloj kolibi blizu crkvice, na mjestu ukazanja, u kojoj je bila slika Bogorodice. Umro je u 74. godini života.